Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Ja sam pastor Darko Kovačević, tajnik za odnose s javnošću Adventističke crkve. Nema ljudskog bića koje nije zbunjeno i preneraženo strašnom količinom zla na ovom svijetu. Uragani, poplave, požari, onečišćenja, bolesti, epidemije, siromaštvo, kriminal, gospodarski i moralni slomovi, mržnje i ratovi, nesreće i nesklad svake vrste, sve to pogađa čovječanstvo. Razornim oružjem vode se strašni ratovi između najčešće vrlo bliskih naroda. Stanovništvo bježi sa svojih ognjišta, gospodarstva propadaju, a glad u svijetu raste. Svjedoci smo takog bezobzirnog rata na tlu Europe koji još prijeti i širenjem. Podsjetimo stoga u najkraćim crtama na biblijsku objavu o pitanju toliko raširenog i zbunjujućeg zla. Kršćanima, koji svoje razumijevanje svijeta crpe iz nadahnutog svetog pisma, potpuno je jasno da se čovječanstvo našlo u samom središtu velikog sukoba između dobra i zla. Do tog je sukoba došlo kad se anđel, Lucifer ili svjetlonoša, koji je boravio na nebu u Božjoj blizini, uznio zbog svoje ljepote i časti i pobunio protiv Boga, stvoritelja, želeći sjesti na njegovo prijestolje. Svojim lukavim optužbama protiv Boga pridobio je na svoju stranu trećinu anđela koji su postali demoni ili zlodusi a on sotona ili džavao. O tome čitamo u knjizi proroka Izaije Ezekijela i posebice u otkrivenju. Ovaj sukob prebacio se na naš planet, zemlju, tako što su prvi stvoreni ljudi, Adam i Eva, nasijeli na nagovor zmije ili samog Sotone i ubrali zabranjeni rajski plod, koji je zapravo bio provjera njihove odanosti. Prekasno su shvatili da su time donijeli svoj izbor. Pokazali sumnju u Boga i njegovu ljubav, a stali na stranu pobunjenog Lucifera i time mu predali vlasništvo nad planetom Zemljom služeći se svim mogućim sredstvima, zli duhovi na čelu sa Sotonom nastoje i danas sijati sumnju u Boga, optužujući njega za postojanje sveukupnog zla i nepravde kojima su oni uzročnici. Tako prikazuju ljudima Boga na potpuno pogrešan način, izvrčući njegove riječi i njegov zakon, te omalovažavajući njegovu ljubav i dobrotu. Ali Bog nije ostavio čovjeka. Odmah je predstavio plan izbavljenja čovječanstva, obećavši potomka, spasitelja, Isusa Krista, o čijem dolasku i službi govore svi biblijski proroci. I Isus je došao i pobijedio prastarog buntovnika i njegove zavedene pale anđele. On je to učinio svojem smrću na Golgotskom križu umjesto naših grijeha i na taj način pokazao svoju ljubav i pravednost. Pobjedio je i smrt uskrsnućem, a zatim se uznio na nebo gdje danas pred Bogom i ostalim bezgrešnim bićima zastupa svakog čovjeka i nudi spasenje svima koji ga uzvjeruju, slijede i žele biti spašeni. Sotona i pali anđeli su zapravo pobjeđeni neprijatelji. Uskoro će nastupiti vrijeme kad će oni biti zauvijek uništeni i kad u svemiru više neće biti zla. To će se zbiti Isusovim drugim dolaskom na zemlju. Ali do tada i upravo prije toga, Biblija proročki govori da će se pojačano zbivati baš ovakve pojave i događaji kojima mi danas svjedočimo. Boži i ljudski neprijatelj, zlobno sije sva ta zla. Apostol Petar kaže, protivnik đavao obilazi kao ričući lav tražeći koga da proždare ali Biblija govori da Boži anđeli danonoćno štite ljude i prirodu od još većih razaranja. Vjernici, poznavatelji dragocjenih biblijskih objava, zato nisu zbunjeni, već željno čekaju ispunjenje Božjeg obećanja o izbavljenju. A ono može postati stvarnost za svakoga tko vjeruje i prihvati spasitelja Isusa Krista u svojem životu.